Dva mjeseca je prošlo od zatvaranja 102 hrvatske građana. Dva mjeseca. Dva mjeseca je držao zatvorima diljem Grčke bez dokaza. U teškim uvjetima. Dobar dio ih poznajem. Znate odakle? Potres na Banovini, Zagreb, poplave, Petrova. Onda se nije pisalo ni govorilo o njima. Kao da nisu ništa ni radili, a napravili su jako, jako puno. Ni sada se ne traži ništa osim pravednog suđenja i da je Hrvatska ne zaboravi, točnije hrvatske institucije. Bez dokaza i drže, preko dva mjeseca, što su naše institucije poduzele? Gotovo ništa. Na zadnjem javnom susretu u Grčkoj, naše vlasti su rekli da će za 2-3 tjedna biti riješeno i da će se znati tko je sudionik ili ubojica nesretnog Grka. Žao nam je. Odavno je to prošlo i samo vidimo začuđeno lice ministra Malenice. On se i dalje čudi. Već je jako puno prošlo. I što se poduzelo glede toga, ministre Malenica? Kakvi su to međudržavni, oni kažu, sjajni odnosi, prekrasni su. Što rade naši europarlamentarci? Njih se to ne tiče. Sramota. Domovinski pokret traži od nadležnih institucija da počnu konkretno raditi po tom pitanju, jer 102 građana po njihovim zakonima, grčkim, mogu držati čak 18 mjeseci. Toliko kod njih može trajati istraga. 18 mjeseci. 102 hrvatska građana. Sjetimo se pomorca Laptala, kako je čovjek prošao. Oslobođen je nakon 16 mjeseci i nikom ništa. Čovjek je nepravedno, bez dokaza, držan 16 mjeseci. Tko je kriv, neka odgovara. Ali nisu svi sudjelovali, a tvrdim da nijedan nije ubio nesretnog Grka. Dio je određeni prekršajima, ali sudionici u ubojstvu nisu. Mi njima kanadere, za gašenje požara, slažemo se, treba im pomoć kad je frka, oni nama nove optužnice i nova uhićenja, ponavljam, bez dokaza, bez činjenice. Domovinski pokret neće šutiti po ovom pitanju. Molimo i vas, novinare, isto tako. Hvala vam lijepo.